E, evo nas u igraonici, na Jadranskom sajmu, u ogromnom prostoru nalazi se Ringišpil, jako interesantno mjesto, pogotovo u ovim kišnim zimskim danima. Evo je Taša, ćao Tašo! Elementi za Ringišpil su stvarno odlični, prilagođeni djeci mlađeg uzrasta. Evo ima igraonica. Ima vozić. Evo ga. Inače, vlasnici su iz Budve. Dobri momci. Jako lijepo rade, lijepo su to osmislili. Otvoreno je prije otprilike 3 mjeseca. Evo ovdje neki orteška neka. Jako lijepo. Ovdje neki bageri. Evo cijena. Dečkići mogu da kopaju ovdje ove čepove i sigraju. Evo ima i ovdje ovaj stolić. Čisto je. Nije nešto pretopo. Ali kad djeca jure i trče, zagriju se. Evo je trambolina. 10 minuta, 3 eura. Stvarno nije mnogo. Da skaču do iznemoglosti. Velika je trambolina. Sada je 6 sati i 10 minuta na večer. Nema nikoga. Bez ovaj jedan dječak i moja Taša. Malo ljudi zna i za ovo mjesto. Evo ovdje se skače, svuda su klupe, roditelji mogu da sjede. Evo imaju ovdje ove zezalice za izvlačenje igračkica, pogađanje. Za najmlađe lupanje žabica, neko opet pucanje. Evo ga brodić, auto, šta je to? Taša pozira. Super je stvarno mjesto da se izgubi vrijeme. 2 eura vožnja. Evo ima Duh Pariza u Budvi. Muzika. Baš je dobro. Mislim koliko se potroši u Mogren za pola sata sjedenja, a ovdje je stvarno zabava odlična, cijene su pristupačne, ne mora to biti svaku noć. Evo ovdje ima Šankić. Evo, ovdje se mogu slaviti i rođendani. Tu je taj sto za rođendane. Tamo za veliku djecu imaju košarka, stoni tenis. Tu se baci u košarka. E, sad ću vam pokazati, cijene su jako povoljne, jako pristupačne. U Mogrenu ili u okolnim lokalima Coca-Cola je skoro 3 eura, a ovdje vam je limenka 0,33 eura i cedevita. Od pola litra 1,5 eura. Prava cedevita. Proslava rođendana je osmišljena tako da po djetetu je cijena 15 eura, 2 sata neograničeno vožnje na svim mogućim vrteškama. Naravno, vi donosite hranu i piće. Super je priča, baš mi se sviđa, top. Super mjesto, čisto, prostrano, povoljne cijene, svaka preporuka. Tašo, gdje ćeš da slaviš rođendan? Budžetan.
Jel tako? Da. Znači, tu će mi stići gan za 2 minuta sada. Jel ti se sviđa? Da. To je to. Pozdrav.